Đuričić, desnica. Radmanović. Pegić, u sredini je Mataljan. Pegić. Sjajan udarac Pegića. Pola sata igre, Rijeka vodi, Rijeka vodi. Kakva erupcija oduševljenja. Bivši igrači i treneri Rijeke koji su svojim nastupima obilježili povijest našeg kluba posjetili su novi kamp na Rujevici 10. Legende Rijeke obišle su stadionski kompleks i dobile uvide u sve uvjete koji su na raspolaganju ekipama HNK Rijeka. Ovo je nešto fascinantno. Nakon obilaska svega ovoga što su nam pokazali direktori Rijeke, možemo reći da današnja Rijeka ima sve evropske uvjete za normalni rad. Ovo je sve za dobrobit igrača, za dobrobit navijača i za dobrobit djece, jer ovo što je napravljeno, ovo je, ja mislim da nema ovakav objekat u Hrvatskoj i samo riječi pohvale. Mogu reći da je kamp fantastičan i da su ovo, mislim da su ovo daleko najbolji uvjeti u Hrvatskoj, tako da očekujemo u skorije vrijeme i puno dobrih igrača da izađu iz ovog kampa. U ugodnom društvu bivši igrači prisjetili su se i najvažnijih trenutaka svojih karijera. Nikica Milenković bio je dio sjajne riječke momčadi koja je odigrala dvije utakmice s Real Madridom. Mi smo njih prvo ovdje dobili i za njih je to bilo jedno veliko iznenađenje da smo ih se tako suprotstavili i oni su znali da bi bilo velikih problema da smo ih mi izbacili, ali prije svega treba reći kako su nas dopeljali na tu utakmicu. Ima jedna ulica koja se zove Paseo de Castellana, mi smo s autobusom došli par minuta prije utakmice, nismo se stigli ni izmasirati i odmah smo trebali ići na teren. A što se tiče same igre, već od početka se je znalo da su oni jedan veliki tim i da njima je normalno da pobjede, ali mi smo se tome htjeli suprotstaviti, ali bilo je, kiša je padala i bila je prava utakmica, po meni sudac je navio za njih, ja sam dobio nakon dva starta dva žuta kartona, poslije mene je dobio žuti karton desnica, a nakon njega je dobio Tičić. Mada i mi nakon te situacije kad smo izbačeni mi igrači, bila je situacija kad je Fegec imao situaciju da ugrozi gol, ali uklizao mu je jedan protivnički igrač iza leđa i odbio je Michelangelu taman loptu. Milan Radović bio je sjajni riječki golgeter koji u karijeri zabio oko 50 golova za Rijeku, a onaj koji je ostao u analima je gol Trepču u 91. minuti kojim je Radović Rijeci donio prvi kup u povijesti kluba. Iako smo bili puno bolji igrački od ekipe Trepče, ali završilo se 0-0. Tako da ovaj prvi produžetak, krenuli smo s centra, Makin je, ne znam ko je gurnuo loptu Makinu, Makin mi je dao jednu dubinsku loptu, na 16 metara izlazio je Mutibarić iz gola i jedino što mi je ostalo da gurnem loptu špicem jer onda golman ne može da reagira, tako da lopta je ušla u gol i svi smo bili presretni, normalno ja sam bio najsretniji zato što sam dao gol i tako, bilo je krasno. Radović se osvrnuo i na današnji nogomet, pomalo i žaleći za romantičnim nogometnim danima. Nekako imamo puno istih igrača, nikako nemamo nekog igrača koji je dobar, odličan veznja, koji zna da predribla, zna da proturi loptu kroz noge, malo jer to su čari nogometa. Bivši riječki prvotimci druženje su nastavili u novo uređenom prostoru Hospitality, a te izrazili želju da ponovo posjete novi stadion svog kluba.